Držite se stolice jer imamo još jednu bombu danas, prijatelji. Evo vala uzbudljivih vijesti za Dinamove zaljubljenike koji stižu ravno iz talijanskog teritorija. Idemo zajedno saznati svaki nevjerojatan detalj o ovoj priči. Kliknite, pretplati se odmah ispod kako ne biste propustili ni jedan od naših videozapisa punih novosti i svježih vijesti. Ali sada, bez daljnjeg odlaganja, idemo na stvar. Prema La Gazzeti, naš dragi Marco Piazza mogao bi se vratiti kući, u toplinu Maksimira. Prema talijanskim izvorima, Juventus i Dinamo su u pregovorima i čini se da bijeli crno-bijeli ne pružaju otpor mogućem oproštaju Piazze nakon 7 godina vjernosti. S Piazzinim ugovorom s torinskim klubom koji se bliži kraju sljedećeg ljeta, vrlo je moguće da će Dinamo moći dovesti ga natrag s značajnim popustom, možda čak i bez ikakvih troškova. Ali čekaj, napravimo mali predah. Jeste li već stisnuli "sviđa mi se" na ovom videu? Niste? Onda odmah pritisnite "sviđa mi se". Tako nam pomažete donijeti svježe vijesti izravno vama. Naš Zagrebčanin otišao je u Juventus ljeta 2016. obarajući rekord od 29 milijuna eura. Nažalost, nakon 2 teške ozljede križnih ligamenata, nikada se potpuno nije oporavio i povratio svoj prijašnji oblik. Prošle sezone Piazza je bio posuđen Empoliju, klubu u predgrađu Firenze. Unatoč 17 odigranih utakmica, nije uspio postići nijedan gol ili asistenciju. Sada, sa 28 godina, Piazza je u posljednjoj prilici da ponovno zapali svoju karijeru. Nakon više posudbi, čini se da se napokon može vratiti u klub koji ga je vinuo među zvijezde. Trenutna tržišna vrijednost Piazze iznosi 1,7 milijuna eura prema Transfermarktu. Tijekom karijere igrao je za momčadi poput Lokomotive, Dinama, Juventusa, Schalka, Fiorentine, Anderlechta, Genove, Torina i Empolija. Pa, navijači, to je sve za danas. Što mislite o ovom mogućem povratku Piazze? Je li Maksimir zaista mjesto gdje bi trebao biti? I sjetite se, ako se još niste pretplatili na kanal, kliknite pretplati se odmah kako ne biste propustili nijednu novost o Dinamu Zagrebu. Krenimo zajedno u ovom vrtlogu informacija. Do sljedećeg videa.